Hrvatske u Domovinskom ratu. Više o tome reći će nam zapovjednik obrane Vukovara i ratni zapovjednik 204. Vukovarske brigade, Branko Borković, mladi Jastreb. Izvolite. Braćo i sestre po oružju, poštovane obitelji, dragi gosti i uzvanici, Hrvatice i Hrvati, ma gdje bili? Nismo se okupili da bi slušali sad povijesti o našim herojskim djelima. Sabrali smo se ovdje na obali Dunava u gradu Vukovaru da obilježimo i očuvamo spomen na događaje od prije punih 30 godina. Spomen na osnivanje 204. Vukovarske brigade i spomen na bitku svih bitaka u Domovinskom ratu. Presudnu bitku koja je omogućila Republici Hrvatskoj da postane samostalna i suverena država. U ona vremena, tijekom prvih višestranačkih izbora, Hrvatima je oduzeto oružje. Pokrenuta je jugokomunistička mašinerija spregnuta sa srpskim nacističkim režimom Slobodana Miloševića s jedinim ciljem uništenja svega hrvatskog i stvaranje nacističke tvorevine Velike Srbije, ovih dana preobučene u novo ruho takozvani srpski svet. Odgovor međunarodnih silnika u to vrijeme je bio da se izvrši potpuni embargo na uvoz oružja i Hrvate prepusti na milost i nemilost posljednjem bastionu komunizma u Europi. NATO i tada Europska komisija, nama znani kao sladoledari, su bili njemi promatrači i evidentičari zbivanja. Danas je Republika Hrvatska punopravna članica NATO saveza i članica Europske unije. Nikome dužna, a svima njima na savjesti. Bez obzira na izrazito nepovoljne okolnosti u kojima smo se našli, uspjeli smo razbiti sve vojne formacije koje su djelovale na glavnom pravcu napada na Republiku Hrvatsku. Dok smo ih mi na ovim prostorima zadržavali i uništavali, naša braća po oružju su osvajali vojarne po teritoriju Hrvatske i uzimali naše oteto oružje. Tijekom rujna 1991. smo uspjeli stvoriti rodovske postrojbe i organizacijski okvir za stvaranje jedne operativne postrojbe brigade, poznate kao 204. Svo vrijeme su na širem vukovarskom prostoru djelovale i bile raspoređene policijske postrojbe iz policijske uprave Varaždin i policijske uprave Slavonski Brod, kao i naravno pripadnici policijskih uprava ovog teritorija koji su domicilno branili, kao i pripadnici Zbora narodne garde, prvenstveno pripadnici prve i treće gardijske brigade. Na današnji dan je prvo osnovana vojnopolicijska postrojba u Republici Hrvatskoj, koja je izvršavala svoj prvi borbeni zadatak. Ja im na tome čestitam. To su bili trenuci transformacije mnogih ustrojbenih dijelova iz policije u vojne formacije. Krajem rujna 1991. pristižu i dragovoljci iz mnogih hrvatskih krajeva, Zagreba, Našica, Đakova, pripadnici HOS-a i drugi, kao i oteto oružje što nam je omogućilo nastavak vođenja borbenih operacija u narednim mjesecima, mada smo i sami uspijevali zarobiti određene količine naoružanja i opreme. Organizirali smo cjelokupni sustav života u ratnim uvjetima za desetak tisuća stanovnika, a što nije ni lako ni jednostavno. Svojom borbom, krvlju, žrtvom, patnjom, ustrajnošću i stradanjem podigli smo ljestvicu morala, domoljublja, poštenja, požrtvovnosti, zalaganja i uspjeha, koja mnogima do danas nije dostižna, a pa čak je mnogi i dan danas ne prepoznaju. Ovom prigodom možemo poručiti da naša domovina Hrvatska nije slučajna država. Nije slijednik ni ustaša, ni partizana. Nije utemeljena ni u Brezovici, ni u Srbu, a nije stvorena ni u Jajcu. Zar je slučajno u okupiranom Vukovaru
ulica Stjepana Radića preimenovana u ulicu Puniše Račića. Sam jugokomunistički projekt se urušio tamo gdje se i stvorio, uostalom kao i mit o nebeskom narodu i nacistički projekt srpskog sveta. Uostalom, da su je oni stvorili, a zbog čega i protiv koga smo mi onda ginuli, utrošili svoju mladost. Jer da je to njihovo ičemu valjalo, ne bi propalo. Republika Hrvatska je naših ruku djelo, naše dijete koje odrasta. Nije slučajno bitka za Vukovar još uvijek kamen spoticanja, kamen što ga odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Nije li vidna njihova namjera kad udaraju po pastiru i rastjeruju stadu? Pastiri su opet tu, a i stado je na okupu. Kako protumačiti činjenicu da su opstruirali prikupljanje dokaza o počinjenim ratnim zločinima? Svojim nedjelovanjem gušili su krik žrtve i omogućili krvnicima da optužuju svoje žrtve. Znaju li oni kakav je osjećaj kad proklinješ dan svoga rođenja? Ne možemo mirovati dok ne riješimo sudbine svih nestalih, da i njihove obitelji, kao i mi sami, nađemo svoj mir. Svjedoci smo svih ovih godina da se mnoge političke i društvene organizacije, organi vlasti na lokalnim, regionalnim te na državnoj razini, razni dužnosnici i javne osobe svjesno ili nesvjesno provlače ispod ljestvice svekolike kvalitete koju je Vukovar svojom borbom i žrtvom nametnuo cijelom hrvatskom društvu. Borili smo se za slobodnu, neovisnu, cjelovitu hrvatsku državu, demokratsko i prosperitetno društvo u kojem će hrvatski narod sretno i dostojanstveno živjeti. Za Hrvatsku kao majku svoje djece. Dobili smo ovo što danas imamo i s tim ne možemo i ne smijemo se miriti. Učinimo sve što je u našoj moći, osobno, svaki pojedinačno, kao i kolektiv, da ostvarimo Hrvatsku kakvu smo željeli, za kakvu smo se borili i za kakvu su život dali naši suborci. Hrvatski narod i sada ima državotvornog, moralnog, intelektualnog, kreativnog, organizacijskog i drugog potencijala, koji se mora staviti u funkciju boljitka svih nas. Na svima nama je da to prepoznamo i podupremo. Danas je u Hrvatskoj vojsci i policiji puno mladih i obrazovanih ljudi, a ponosnih na ulogu i doprinos nas u Domovinskom ratu. Znamo da su spremni, odlučni, opremljeni i visoko motivirani da nas i nadmaše ako to zatreba. Zato ih ovim putem sve pozdravljam i u ime svih nas poručujem da smo mi na njih ponosni, jer znamo da su temelj i garancija opstojnosti cjelovite, neovisne i demokratske Republike Hrvatske. Hrvatskom narodu i domovini vjerni. Hvala lijepa.